Zaključak je nekoliko. Bavili smo se tekućim problemima poslovanja kluba, sportskim problemima i kadrovskim pitanjima. Trenutna situacija je zahtijevala i jedan od članova nadzornog odbora, gospodin Luketin, je zatražio stavljanje u mirovanje svog statusa, što smo prihvatili normalno. Drugo, pošto je gospodin Luketin do sada obnašao funkciju zamjenika, predložili smo i prihvaćeno jednoglasno gospođa Branka, profesor Branka Ramljak, je izabrana za zamjenika predsjednika nadzornog odbora. To je kadrovska situacija koju smo rješavali. Što se tiče drugih stvari, u ovom trenutku ono što je bitno reći, momčad odlazi na pripreme u Antaliju idući tjedan u srijedu. To smo konfirmirali i obavili razgovor sa gospodinom Balakovom o viziji, strukturi momčadi i o strategiji dalje budućnosti te borbene momčadi Hajduka, ali i kompletnog pogona onog juniorskog omladinskog koji zapravo predstavlja ishodište igrača za prvu natjecateljsku momčad. Gospodina Maleša smo dobili i prodiskutirane su sve ova tekuća pitanja poslovanja, različite međusobne poslovne stvari i odluke koje su donesene od strane uprave. Izvješćen je nadzorni odbor i prihvatili smo ih. Zatim zaključak današnje sjednice nadzornog odbora je da se klub postoji zbog ljudi koji ga vole i koji su ga osnovali, a to su ljubitelji, odnosno navijači. I zato, kao što smo i prethodnom sjednicom već najavili, odlučili smo da ćemo u veljači, i to vjerojatno 11. veljače, na dan utakmice sa prijateljskim klubom Šahtar, koja je dogovorena i koja će biti taj dan, održajmo sastanak sa svim članovima navijačkih udruga, Torcidom, ljubiteljima Hajduka koji su u različitim udrugama, zatim udrugama prijatelja Hajduka iz cijele Hrvatske, udrugom Naš Hajduk. Znači da skupimo predstavnike svih udruga i da sjednemo zajednički, jer u krajnjoj liniji klub postoji zbog navijača i nadamo se da ćemo zajedničkim radom kroz jedan zajednički tematski sastanak, taj dan koji smo predvidjeli, naći načine još boljeg funkcioniranja, zajedničkog funkcioniranja u korist i kluba, a i u korist udruga kojima treba pomoć u njihovom radu, organizacijska i sva ona sredstva koja mi kao Hajduk možemo pružiti. Vizija trenera je da je u svakom slučaju ova momčad Hajduka koja je sada tu pred nama i koja će ići na pripreme, jedna mlada momčad, izrazito mlada, ajmo reći, sa relativno malim brojem starijih iskusnih igrača. Sve mlade momčadi imaju karakteristike mladosti, a to je da znaju i oscilirati, trebaju vrijeme da pokažu svoju pravu vrijednost i trebaju strpljenje i razumijevanje. S druge strane, trener stoji iza toga da se radeći sa takvom momčadi može postići ono što je zapravo svima nama koji volimo Hajduk na srcu, a to je da se ostvari bolja igra, kvalitetnija igra. A dobra igra daje onda šanse, a šanse daju golove, a golovi daju bodove i rezultat. Prema tome, stjecanjem igre želi se ostvariti u krajnjoj konačnici i rezultate. Svima je jasno, normalno, da to zahtjeva vrijeme. To se ne može napraviti preko noći. Nažalost, hrvatska i europska situacija govori o jednoj ozbiljnoj ekonomskoj recesiji i u njoj se i mi nalazimo kao dio toga, to je jasno. Prema tome, nažalost, nije realno da Hajduk može dovesti igrača tipa Mesija, ali da ima izuzetno vrhunskih, talentiranih igrača u području Dalmacije, koji su tu, nama, oko nas, skriveni. Ne trebamo spominjati nekog Luku Modrića ili takve primjere, to svi znamo. Prema tome, Hajduk se strateški orijentirao na to da gradi i radi u svom dvorištu, kako bih rekao, da proizvodi i mlade igrače, da suradnjom i prijateljskim odnosom sa susjednim klubovima, kao što su Split, Šibenik, Zadar, stvarajući dobrosusjedske odnose,
pomažući jedni drugima zapravo nalazi interes i Hajduk, ali i ti klubovi, i da svi zajedno i uspijemo što lakše proći kroz ovo teško vrijeme koje nas okružuje. Ja sam primijetio u novinama najave nekih kadrovskih pitanja. Zaista niti smo o tome razmišljali, niti je ikad bilo na promisli da o tome sad raspravljamo, niti smo o tome raspravljali. Troškovi su značajno već smanjeni. Rezultat, krajnji cilj, nismo još uspjeli naravno realizirati 30% smanjenje, ali smo negdje postigli dovoljno da nas ohrabruje da se i uprava kreće u pravom smjeru i da se nalaze poštena, ljudska i prihvatljiva rješenja za redukciju. Gospodo, novaca nema i neće ih ni biti, ali je red da vi to prvi saznate. Prema tome, moramo se prilagoditi, koliko uđe, toliko može izaći. Ne možemo poslovati izvan te matematike. Ja mislim da je cijela zemlja u jednoj izrazito osjetljivoj financijskoj situaciji. Mi smo dio toga, a Hajduk je dio Splita i Dalmacije. Ne može biti u njemu drugačije nego što je svima okolo. I mi razumijemo da ljudi koji dođu na utakmicu koji put teško skupe novaca za platiti djetetu i sebi kartu. Prema tome, Hajduk razumije, svi u Hajduku razumiju situaciju oko sebe, jer mi smo dio tog društva, dio tog grada, dio te zemlje. Prema tome, ne može se Hajduk ponašati drugačije. Možda jednog dana budemo raspolagali sa većim izvorima sredstava. Ovog časa realistično sagledavamo svoje mogućnosti i radimo onako kako možemo.